Ako se vratite u prošlost, više nikad nećete pogledati Zagreb na isti način, jer iza svake ulice i zgrade se krije misterija. Na kraju ću vam pokazati kako je jedan čovjek nestao u ovom gradu, a policija i porodica još uvijek traga za odgovorima. Ja sam vaš voditelj kroz svijet true crime priča. Nestanak ljudi u velikim gradovima kao što je Zagreb nije neka rijetkost, ali što se događa kada nestali osobe ostave iza sebe samo nerazjašnjeni tragovi i pitanja. U ovom slučaju, sve je počelo kao običan dan, kada je naša žrtva, jedan mladić iz središta Zagreba, izišao iz kuće i nikad se nije vratio. Njegova porodica je prva shvatila da nešto nije u redu kada on nije odgovarao na pozive i poruke. Prva tačka u istrazi bila je provjera njegovog mobilnog telefona i e-maila, gdje su pronašli samo nekoliko lažnih tragova koji su ih odveli u potpunu nepoznanicu. Policijska istraga je pokazala da je mladić imao nekolicinu nepogodaka sa nepoznatim osobama, ali sve je to vodilo u mrtvu ulicu. Druga tačka u istrazi bila je analiza njegovih aktivnosti na društvenim mrežama, gdje su pronašli nekoliko sumnjivih poruka koje su bile brisane ubrzo nakon što su bile poslane. Ove poruke su pokazale da je mladić imao neke tajne koje nije dijelio sa nikim, ni sa vlastitom porodicom. Treća tačka u istrazi bila je intervju sa svjedocima koji su ga posljednji vidjeli, među kojima je bila i jedna osoba koja je tvrdila da ga je vidjela u diskrecionom dijelu grada. Ova osoba je odbila dati bilo koji konkretniji detalj, što je još više zapetljalo misteriju. Četvrta tačka u istrazi bila je potraga za fizičkim tragovima, kao što su otisci prstiju ili dna, ali sve je to rezultiralo samo negativnim nalazima. Istražitelji su bili suočeni sa činjenicom da je mladić možda napustio grad ili zemlju, ali bez ikakvih konkretnih dokaza. Na kraju ću vam pokazati kako je ova istraga došla do jednog neočekivanog obrta, koji će vam dati uvid u stvarnu snagu istraže i psihologije. Pretplati se za novu istinitu priču svake sedmice. Zaprati trag tame i uključi zvonče.